Stručnjaci i zajednica u petak su zajedno istraživali simboliku kruga u narodnoj i verskoj tradiciji Bošnjaka i Srba Novog Pazara i okoline. Okrugli sto bio je fokusiran na očuvanje tradicionalnih običaja. Razgovori su osvetlili kako se prošlost prepliće sa sadašnjošću. U petak je u Kulturnom centru održan okrugli sto koji je privukao značajnu pažnju javnosti i stručnjaka iz oblasti kulture. Tema – simbolika kruga u narodnoj i vjerskoj tradiciji Bošnjaka i Srba Novog Pazara i okoline sa fokusom na očuvanje običaja koji su neodvojivi dio identiteta ovih zajednica. Bila je to prilika da se cjelokupni običaji ne samo predstave, već i detaljno analiziraju, od razumijevanja njihovog porijekla do načina na koji se danas adaptiraju i prenose novim generacijama. Diskusija je obuhvatila različite aspekte simbolike, istraživajući kako se ovaj element pojavljuje i u umjetničkim dijelima kao i u svakodnevnom životu zajednica. Istaknuto je da simbolika kruga nije samo dio folklora, već i sredstvo povezivanja ljudi kroz generacije, igrajući ulogu u očuvanju kulturnog identiteta. Poseban naglasak je stavljen na važnost dokumentovanja i istraživanja ovih običaja kako bi se sačuvali za buduće generacije. Predložene su različite metode za očuvanje ovih tradicija koje bi detaljno dokumentovale običaje i njihov značaj. Skup je otvorio diskusiju o izazovima sa kojima se susreću ove zajednice u modernom dobu, uključujući globalizaciju i digitalizaciju, te kako se trude da očuvaju svoje tradicionalne vrijednosti uprkos tim promjenama. Zaključeno je da je ovakav tip događaja važan za promociju i očuvanje kulturnog nasljeđa, te se nadaju da će naučni skupovi poput ovog pridonijeti većem razumijevanju i poštovanju kulturnih sličnosti i različitosti.